Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme Isus se uputio u grad zvani Nain. Pratili ga njegovi učenici i silan svit. Kad se približi gradskim vratima, gle, upravo su iznosili mrtvaca, sina jedinca u majke, majke udovice. Pratilo ju mnogo naroda iz grada. Kad je gospodin ugleda, saželi mu se nad njom i reče joj: "Ne plači. Pristupi zatim, dotače se nosila." nosioci stadoše, a on reče, mladiću kažem ti ustani. I mrtvac se podiže i progovori, a on ga dade njegovoj majci. Sve obuze strah te slavlja slavljahu Boga govoreći, prorok velik usta među nama, pohodi Bog narod svoj. I proširi se taj glas o njemu po svoj judeji i po svoj okolici.